sestre, dobro došli. Možda sam izgubio zvuk na gitari, ispričavam se. Dobro jutro, dobrodošli u Dom Gospodnji. Bog se osobito raduje kada ga slavimo. On se raduje svom narodu i ovoga jutra dajemo Bogu slavu. Idemo jutros pjevati iznova ove pjesme kao da su sada one prvi put, kao da ih sada prvi put čujemo, kao da ih sada prvi put vidimo. Idemo ih pjevati iz dubine naše duše i vjerujem da će nas Duh Sveti povesti i voditi u pjesmu na potpuno novi način. Pa idemo ustati. U Izaiji 43.19 kaže: evo činim nešto novo, već nastaje, zar ne opažate? Ustanimo i pjevamo ove pjesme na nov način Bogu na slavu.
te da to nisam ja, ali ubrzo vidjet će te. Yeah.
Ja sam 100% uvjeren da svako od nas ima neku grešnu naviku ili grijeh koji kroz život čini iznova i iznova i pita se ponekad, pa Bože, dokle? Koliko god se trudim, opet padnem u tome. Neki češće, neki rjeđe. Ali ipak padnemo. A ima i grijeha koji nas možda ne smetaju toliko jer smo navikli se s njima živjeti. I onda to nekako pravdamo, pa drugi su krivi, pa da nije on, pa da nije bilo ovo. I onda nekak to se ne čini kao problem, ali i to je onda opet problem. I sad, kako god da okreneš, ni u jednom slučaju nismo ništa riješili, jel' tako? Zašto je to tako? Zato jer grijeh ne može rješavati se ljudskim naporima, nego Božjom silom i snagom. Naravno da imamo odgovornost hodati pravim putem, ali snaga se nalazi u predanju srca, ne u samim koracima. Koraci su važni, ali motiv i vapaj Bogu je snažniji. Što je ta jedna stvar što ti je upravo pala na um u vezi tebe, što ti pokušavaš? Ili možda zanemaruješ, ili ideš pa ne ide. Što je to? Reci to u skrovitosti svojeg srca Bogu. Predaj mu opet, ali ne samo riječima, nego moraš znati što Bog kaže, koji je lijek za to i onda u predanju to činiti. Predanje i vapaj srca, to je odgovor. Bog je u Starom Zavjetu dao obećanje Izraelu da će ih on spasiti i on učiniti sposobnima za sveti život. Na isti način događa se spasenje i posvećenje svakog čovjeka. Pa ovo jutro sa tim što znamo u svojem srcu, dođimo sad pred Gospoda, dajmo mu svoj vapaj i sjetimo se da samo njegova moć može to riješiti. A mi hodamo zatim u predanju. Ezekiel 36, 25, 27 kaže ovako, možemo zajedno. I poškropit ću vas čistom vodom. I bit ćete čisti od svih vaših nečistoća i od svih kumira vaših, ja ću vas očistiti. I duh svoj usadit ću u vas i učinit ću da hodite po mojim odredbama i držat ćete moje uredbe i vršiti ih. Neka bude tako. Amen. Oh, glory, change.
ćeš doći po svoju crkvu, po svoj narod i uzeti na sebe da budemo tamo gdje si ti, Gospodine. Ti si to obećao i ti si rekao da puno stanova ima pripremljenih za nas, Gospodine. Zato daj da naš pogled iz dana u dan bude uprt prema tebi, Gospodine, prema tvom dolasku i prema onome što si pripremio za nas, Gospodine. Mi čekamo tvoj dolazak. Daj da naša srca budu žarka, daj da naša srca gore, daj da naša srca budu pripremljena i spremljena, Gospodine, za tvoj dolazak. Jer ti dolaziš. Zato i kroz svoju riječ danas, Gospodine, pripremi nas i podsjeti nas i daj nam ono što je potrebno za svakoga od nas. Molimo to u Isusovom imenu. Amen.
vaša mjesta. Ja mislim da naša Danijela ima već pripremljene obavijesti. Nakon toga naš dragi Ivica će nas vjerojatno ponovo ohrabriti kroz svoju recitaciju. I kao uvijek sakupljamo dragovoljne priloge, odnosno milodare, za potrebe crkve. Dobro jutro, draga braćo i sestre. Evo, slijede naše obavijesti. Evo, jučer su naše vjeroučiteljice bile na skupu vjeroučitelja održanog u Baptističkoj crkvi u Zagrebu. Bila je to prilika susresti se opet s ostalim vjeroučiteljima iz cijele Hrvatske. Međusobno se ohrabriti, razmijeniti iskustva i naravno naučiti nešto novo. Poticajnu poruku iz riječi, upravo na temu snaga riječi, imao je pastor Tomislav Zorić, a njegova supruga Dijana održala je za nas vrlo, vrlo zanimljivo, živopisno, upečatljivo i poučno predavanje o pričanju priča našoj djeci. Tak smo je mi doživjeli i vjerujemo da ćemo neke metode i primijeniti u našoj službi. Jel' tako, vjeroučiteljice? Nadalje, približava nam se naš jesenski doručak za žene. Dakle, 12. listopada na novoj lokaciji u restoranu Lav u našem gradu Varaždinu. Naša govornica je Katarina Wurzberg, majka četvoro djece koja živi i radi u Zagrebu. Aktivno djeluje u udruzi Fokus, gdje je zajedno sa svojim suprugom Danielom dio tima Fokus obitelj, koji ima misiju vidjeti zdravije brakove i čvršće obitelji, utemeljene na istini. Katarina će nam govoriti na temu kako zadobiti i očuvati mir. Glazbena gošća biti će Alida Fištrek, glazbenica i supruga pastora iz Zagreba. Drage sestre, sada je vrijeme da obavijestite svoje prijateljice, mame, bake, jer uskoro kreću prijave. Za našu misijsku službu, odnosno potrebe siročadi u Ugandi, i danas sakupljamo dragovoljne priloge koje možete ubaciti u sandučić koji se nalazi u holu kod biblioteke. I na kraju, kratak podsjetnik za druženje, odnosno za druženje naše braće uz riječ i zajednički ručak koji će se održati na jednom obiteljskom imanju sljedeće subote. Svi zainteresirani mogu se javiti bratu Mariju. Evo, hvala. Volim vječni život s Kristom. Da, tako to stoji. Do susreta s njim uzbuđen dane brojim. Ta blagoslivljat ću njegovo ime, što ću, ja to hoću. Dolaze mi ta misao i vjerujem da ima smisao. O spasitelju svjedočiti, njegovu riječ naročito predočiti. Silno želim biti bolji, ali ne po svojoj, već po Božoj volji. Sve što trebam, to si Isuse ti, za tobom mi srce vri. Molim te, budi sa mnom u radosti i tugi, hoću tebe, a ne da to bude neko drugi. Ti mi srce znaš i hvala ti zbog toga baš. I mir mi daješ duši, makar se svijet ruši. I dalje bih s tobom pošao, ma kako teško bilo, hvala ti što si nas spasi došao i uskrsnuo, tako je to bilo. Ljubim te, ljubim Bože tvoju riječ zapisanoj u svetoj knjigi, makar sam u tjeskobi ili pak u nekoj brigi. Blagoslovi nas imenom svojim da se čuje i vidi, tebe moja duša najviše voli, tebe se ne stidi. Dobro jutro. Ili ugodno prije podne. Ili ugodno prije 12. Ili ugodno prije ručka. Evo, hvala Bogu da smo ponovo zajedno i da evo, ponovo imamo priliku proučavati njegovu riječ. Pa evo, prije nego što danas zađemo zajedno u ovu temu koja je pred nama, htio bih da se pomolimo i doista tražimo od Boga vodstvo i mudrost. Evo, Gospodine, hvala ti na svim ovim divnim informacijama, na ovoj recitaciji, pjesmi,
na pjesmama gdje možemo slaviti Tvoje ime, govoriti i pjevati da Ti uskoro ponovo dolaziš. Ja Te molim da prije Tvojega dolaska pripremiš i danas, ovo jutro, naša srca. Da naša srca mogu biti prepoznata u Tvoje riječi, da prepoznamo sebe i doista vidimo kako možemo biti slični Tebi dok Ti ponovo ne dođeš po svoju crkvu. Zahvaljujem Ti na tome svemu, koristi mene kroz ovu poruku i budi u svemu proslavljen. To Te molim u Isu imenu. Amen. Ne znam koliko je vas upoznato ili ste čuli za kineski bambus drvo. Čuli ste? Uobičajeno poznat kao sretni bambus biljka. Ima vrlo posebno mjesto u kineskoj kulturi. Kinezima daje posebnu energiju za njihov dom. Od njega se može graditi kuće, cijevi i još puno toga jer ima posebnu čvrstinu. Šuplja je sa zelenim markatnim lišćem i da biste nju posadili, ima nešto u sebi što bi nekim ljudima, a vjerujem i mnogo od nas, pojelo, vjerujem, živce, ali je prava fantazija kako zapravo ona raste. Možete samo zamisliti trenutak da vi odlučite posaditi to drvo u svojem dvorištu, ako imate mjesta, naravno. Ako ste u stanu, ne možete, ne. Ali proces nije težak, ne. Samo jednostavno posadite ga što dublje u zemlju, vani viri mala stabiljka i onda zalijevate i nakon prve godine što ste zalijevali, što se dogodi? Ništa. Nakon druge godine opet ništa. Nakon treće i četvrte godine vjerujete da ste zapravo uzaludno trudili i nadali da bi ta stabiljka možda izrasla. Nakon 4 godine vi mislite da bi već nešto trebalo biti. Ne? Nakon 4 godine bi se nadali da sadite bilo koju voćku danas, bi rekli pa trebalo bi biti bar neki mali plod. Ne? Ako ste stavili marelicu ili ako ste stavili kruške ili jabuke, pa bar nešto malo da budete zadovoljni da ste nešto napravili. Ali ova stabiljka, bambus, drvo, jednostavno nakon tek 5 godina, nakon 4 do 6 tjedana, u 5. godini počinje rasti toliko brzo, i ono što kažu jeste da čak do 30 ili 80 metara. To je veliko iznenađenje, ne? Ili barem super. To se zapravo isplati čekati. Kad znaš nešto da će se na kraju dogoditi tako nešto, onda se isplati tih 5 godina svakim danom malo po malo. Ako ti se ne pije voda, odeš pa onda malo posipaš iz boce svoje, uzmeš, zalijevaš. Jer znaš da sve jedno nakon 5 godina bude to izraslo. Ne? Ali ako ne znamo i ako to prvi put radimo, rekli bismo da to možda se i ne isplati čekati. I ovu biljku vole istaknuti kao znak strpljivosti u životu. I zato želim govoriti o jednoj, vjerujem, vrlo važnoj osobini našega Boga, te kako se ono primjenjuje danas na nas. I praktičan život svakim danom. Danas ćemo učiti o Bogu koji je strpljiv, te ujedno učiti kako se to primjenjuje na naš život po pitanju strpljivosti. Ja vjerujem da ima situacija u našem životu kada nismo, a možda svakim danom u nečemu nismo dovoljno strpljivi. Ali vidjet ćemo danas kroz ovu priču koja je pred nama iz Druge kraljevima 21. poglavlje, vidjet ćemo kroz jednog kralja kako je Bog stvarno milostivo bio strpljiv prema njemu, ali da je tako, vjerujem, Bog strpljiv prema današnjem svijetu, a da je strpljiv isto i prema meni i tebi dok koračamo zajedno s njime. Nadam se da ćemo time prepoznati i vidjeti još veću milost koju Bog ima prema nama. Prema tome, evo, možemo zajedno čitati ovaj tekst, pratiti ga, bilo u vašim Biblijama, mislim da ima i tekst na ekranu, cijeli Druga kraljima, 21. poglavlje, pa evo koristit ću priliku pročitati cijeli ovaj odlomak i onda ćemo proći kroz ovu priču i vidjeti tu Božju strpljivost na ovome kralju, Manaseju.
to jeste prijevod kaže Manaše. 21. poglavlje druge kraljima kaže ovako: Manaše je bio u dobi od 12 godina kad se zakraljio, a kraljevao je u Jeruzalemu 55 godina. Materi njegovo ime pak bijaše Hefciba. Ali činio što je zlo u očima gospodnjim u skladu s gnusobama naroda što ih je gospod protjerao pred sinovima Izraelovim. On je naime ponovo sagradio uzišice što ih je uništio otac mu Ezekija, te podigao žrtvenike Baalu i načinio Ašeru, kao što je svojedobno učinio izraelski kralj Ahab, i klanjao se svoj vojsci nebeskoj i služio joj. Sagradio je žrtvenike i u domu gospodnjemu za koje je gospod rekao: u Jeruzalemu ću postaviti ime svoje. Sagradio je i žrtvenike svoje vojsci nebeskoj u oba predvorja doma gospodnjega i proveo je kroz oganj sina svojega. Usto je i vraćao i gatao i bavio se zazivanjem duhova i pogađanjem. Činio je mnogo toga što je zlo u očima gospodnjim da bi ga razjario. I rezani lik Ašere što ga je načinio, postavio je u domu za koji je gospod rekao Davidu i njegovu sinu Salomonu: u ovome domu i Jeruzalemu koji sam izabrao između svih plemena Izraelovih, postavit ću ime svoje zauvijek. Neću više dati da noga Izraelca odluta iz zemlje što sam je dao ocima njihovim, samo ako budu pazili da izvrše sve što sam im zapovedio i sav zakon što im ga je zapovedio moj sluga Mojsije. Ali oni nisu poslušali, i Manaše ih je zaveo, te su činili gore nego narodi što ih je gospod istrebio ispred sinova Izraelovih. Tada gospod prozbori preko slugu svojih proroka govoreći: budući da je Manaše kralj Judin činio te gnusobe, postupao je gore od svega što su činili Amorejci, koji bijahu prije njega i usto Judu svojim kumirima navodio na grijeh. Stoga ovako veli gospod Bog Izraelov: gle, ja ću svaliti takvo zlo na Jeruzalem i Judu, da će svakome koji za to čuje zazujati oba uha njegova. I razapeću nad Jeruzalemom uže samarijsko i visak doma Ahabova. I zbrisat ću Jeruzalem kao kad čovjek briše zdjelo pa je okrene na lice njezino. I napustit ću ostatak baštine svoje i predati ih u ruke njihovih neprijatelja. I postaće plijen i grabež svim svojim neprijateljima, jer su činili što je zlo u mojim očima i izazivali moju srdžbu od dana kad su oci njihovi izašli iz Egipta, pa sve do dana današnjega. Usto Manaše je prolio i veoma mnogo krvi nedužne, dok nije njome napunio Jeruzalem od jednoga kraja do drugoga. Povrh grijeha njegovi kojim je Judu navodio na grijeh, čineći što je zlo u očima gospodnjim. Božja riječ. Amen. Nitko u Bibliji, vjerujem, ne otkriva toliku Božju strpljivost kao što je to bio Manaše. Ako ste dobro pratili i slušali, bar jedno tri puta je spomenuto što je činio zlo u očima Jahvinim. Gnusobne, teške i teške stvari. Jednostavno, on je bio... Manaše je bio 16. kralj Jude, vladavši od 695. do 642. godine prije Krista. Imao je jako bogato duhovno nasljedstvo. Zanimljivo je ako čitate knjigu Kraljevima ili Ljetopisima, pa pratite lagano tu lozu nasljedstva, i nisu svi bili naravno savršeni kraljevi. Uvijek je postojalo možda ne toliko opisnih djela koje su činili loše, ali za nekoga su rekli, on je bio poput kralja Davida. Činio je što je bilo dobro u očima Jahvinim. Ali bilo je oni koji su činili zlo, ili su bili poput tih ili tih kraljeva. Ali nisu toliko bili naglašeni baš konkretno djela. Ali ovdje Manaše stvarno vidimo kakve sve gnusobe je činio. Jednostavno, Manaše od svih tih zlih kraljeva koji su se ispominjali u Judi, budući da je bilo podijeljeno kraljestvo, vjerujem da je Manaše bio prvi na listi koji je bio gadan kao osoba. Što i možemo vidjeti iz teksta. Bio je poput svoga djeda Ahaza koji je činio isto gnusobe stvari
u narodu Judeji. Dok njegov otac Ezekija je činio što je pravo u Bogu. Bojao se Boga. I sada naravno očekujete da će Manaše sin činiti napokon što je dobro, ali zapravo vidimo da je bio poput svojega djeda. I to je to nasljedstvo, to je ta generacija. I danas isto činimo, uvijek mislimo, vidimo pobožnog oca, mislimo da će sin biti još bolji. Ali zapravo onda vidimo da to praktički njegovim djelima sve prospene. Jednostavno, ako čitamo u drugoj kraljevima malo nazad, u 13. poglavlju, drugi redak, kaže ovako, 13. drugi redak, kaže 23. godine Joaša sina Ahazina, to je njegovog djeda od Manaša, kralja Judina, Joahaz, sin Jehuo, posta kraljem na Izraelom, Samari, kraljevao je 17 godina i kaže on je činio što je zlo u očima gospodnjim i kaže išao je za grijesima Jeroboama, sina Nebatova kojima je ovaj Izraela navodio na grijeh i nije odstupao od njih. Svi kraljevi nekako idu za nekim. I Manaše kao da ide za svojim djedom. Mada zapravo kad gledamo njegova djela kao da on bio posebna ličnost za sebe. Možda posebno odvojiti ih od svih drugih kraljeva. Niti jedan kralj Jude ili Izraela nije bio zapravo poput njega. Bio je surov, čisti i pravi poganin. On je kršio Božji zakon i kao da je živio prema naredbama Egipta ili možda neke zemlje kanadske. Ako pogledamo konkretno baš ta djela njegova, vidimo od 3. do 5. stiha, to jest retka što je činio. Kaže, sagradio je Užišice što ih je uništio otac mu Ezekiel. Zamislite, vi koji ste očevi, gradite, radite puno, trudite se, nešto doista postignete do svoje 60. 70. godine, onda sin dođe to i sve prolije. Sve uništi, jednostavno ode sav trud u zaborav. Vidimo samo dalje. Kaže, podigao je žrtvenike Baalu i načinio ašere. Potpuno je uništio hram i svrhu hrama za onoga što je postojao. Slika štovanja Boga, mjesto žrtvenike, kaže, sagradio žrtvenike u domu, kaže gospodin, za koji je gospodin rekao, jer Jeruzalemu ću postaviti ime svoje. Manaše je zapravo postavio svoje ime tamo. On je bio glavni. On je bio, bih rekao na engleskom, number one, ta prva ličnost gdje je on radio sve kako je htio. E sad, ako slušamo samo ta djela, ja vjerujem da možda nama, ljudskosti, tinja, pa ja njemu nikad ne bi dozvolio da mi to tak nešto radi. Kako može biti tako nepravedan? Ja vjerujem da svi mi tu i tamo vidimo, čujemo, pa i vidimo neka ponašanja mnogih danas ljudi, da li na radnim mjestima, da li općenito, pa i da kažem u politici, na vladi, uvijek kažemo, ba kaki, pa to je katastrofa, njegovo ponašanje, njegovi pristupi, djela, vidi kako zlo čini za narod, umjesto da služi narodu. Kraljevi su trebali služiti narodu, biti jednako tako primjeri, da stvarno budu bogobojazni ljudi. Ali jednostavno Manaše kaže, ovdje još gore od svega, kaže 6. redak, proveo je kroz oganj sina svojega. Ja ne znam kako to opisati. Da li je maltretirao, mučio, čak i možda i svoju obitelj. Jednostavno vidimo, činio je najgore moguće grešne stvari. Vraćao, gatao, bavio se zazivanjem duhova i pogađanjem. Nema što nije ovaj Manaše kralj radio. Zlo, praktički možemo ga nazvati utjelovljeno zlo na zemlji. To je užas. Iznad svega još možemo ga i nazvati velikim kriminalcem i razbojnikom, jer čitamo kraju 16. retka, kaže, Manaše je prolio i veoma mnogo krvi nedužne, dok nije njome napunio Jeruzalem od jednoga kraja do drugoga povrh greha njegove kojim je Judu navodio da grijeh čini što je zlo gospodnjim. Činio je grijehe, činio je ubojstva, maltretirao svoju obitelj, uništavao hram Božji i još navodio ljude da tako zlo čine.
ako nema gorega od ovoga, ne znam što može biti. Ne. Stvarno utjelovljeno samo zlo. Kao sam rekao, Manaše je bio najveća bezbožna osoba u Bibliji. Nije krenuo nasljedstvom svoga oca. Ako već čovjek zaslužuje kaznu za grijeh, Manaše je trebao odmah u isti tren to i dobiti. Primiti zapravo smrt, kao što ne znam da li još uvijek u nekim državama ima ta automatski smrtna presuda ili ona električna stolica ili što god, on je to trebao dobiti. Ono što je još gore, ako ste primijetili od svega, koliko je imao Manaše godina kada se zakraljio. Prvi redak kaže u dobi od 12 godina kad se zakraljio. Sinčić, mali dječak, da li u ono vrijeme već 12, ako je to punih 13, je bio punoljetan kao možda muškarac, ali kako god, 13 godina. 12, 13 godina, pa tako me dati osobi da vlada, da bude kraljem. To je stvarno teško. I što još više od toga, bio je u 12 godina kad se zakraljio i kraljevao je u Jeruzalemu 55 godina. Ne govori nam točno, što ćemo vidjeti kasnije na djelu, Božju strpljivost, ne govori nam točno koliko, da li, vidjet ćemo kasnije sljedeći primjer iz druge ljetopisima 33 o glavnoj priči o njemu, ali očito dosta dugo vremena je bio kralj. Dugo vremena praktički svi ljudi u Jeruzalemu, gdje je uvijek postojalo oni koji su vjerno, predano služili Bogu, trebali su zapravo biti ili strpljivi ili trpjeti i trpjeti nepravdu na zemlji. Kad bi se stavili u cipele u to doba, bili mi mogli danas biti strpljivi sa takvom nepravdom. Jesmo li danas općenito strpljivi sa stvarima u našem životu i oko nas? Ali vidimo da je Bog ipak strpljiv. Zašto? Jer priča ova tu ne završava o ovome kralju. Kad bi ovako nešto završilo, pitali bismo se, pa što se, gdje je tu sad pravda? Ili dobro, reći ćemo, Bog je pravedan jer vjerujemo da je. Na kraju, kad umre, dolazi sud, znamo što čeka takve ljude. Ne? Ali ono što je posebno u ovoj cijeloj priči, najgori grešnik ipak u Božjim očima je iskusio njegovu strpljivost. Zašto? Jer čitamo u drugoj ljetopisima isto ovaj događaj. Od 33. poglavlja, što možemo zajedno pratiti, od 10. do 16. retka, što kaže o njemu. Evo ovako. Kaže, Gospod je govorio Manašeu i njegovom puku, ali se nisu obazirali. Božja poruka je dolazila, opomene. Kaže, zato je Gospod doveo na njih zapovjednike vojske kralja Asirskoga. I oni, što se događa? Uhvatiše Manašea među trnjem i svezaše ga mjedenim okovima, pa ga odvedoše u Babilon. No kad se našao u nevolji, počeo je tražiti lice Gospoda, Boga svojega. I silno se ponizio pred Bogom svojih otaca i molio mu se. I Bog mu se, što vidimo, smilovao i uslišao njegovu prošnju, te ga vratio u Jeruzalem, u kraljestvo njegovom. Tada Manaše, kaže, spozna da je on Gospod Bog. I sagradi poslije toga vanjski zid Davidova grada zapadno od Gihona u dolini sve do ulaza na riblje dvjeri i opasa Ofeli, podiže ga vrlo visoko. Onda postavi vojne zapovjednike po svim utvrđenim gradovima u Judi. Uklonio je i tuđe bogove, kumir iz doma Gospodnjega, te sve žrtvenike što ih je sagradio na gori doma Gospodnjeg u Jeruzalemu i baci ih izvan grada. Zatim popravi žrtvenik Gospodnji, žrtva na njemu, žrtve pomirnice i zahvalnice i zapovjedi ljudi, što? Da služi Gospodinu, Bogu Izraelu. A ono što smo vidjeli u drugoj kraljevima, činio je sve kontra, tako. Navodio je ljude da griješe, da idu zapravo što dalje od Boga. Ali čim je pao u nevolju, čim je došla opasnost za njegov život, sve se praktički je sjelo na svoje mjesto. Počeo se moliti, počeo tražiti Boga, jednostavno ponizio se pred Bogom,
Što znači da u prvom trenutku je bio očito ohol i uznosio se na svojem prestolju, na svojem položaju. Ono što ne vidimo, i kao što sam rekao u Svetom pismu, ne vidimo trenutak koliko je imao godina. Dakle, od trenutka dok je vladao, pa do ovoga samog trenutka ne vidimo. Je li je to 20 kad je imao, da li je to 30, 40. Ali ono što vidimo i ono što je nas treba sigurno ohrabriti jeste da je spoznao da je Gospodin Bog Jahve. Da je On jedini koji može spasiti, da je On jedini o kome treba biti ovisan kao kralj. I kaže ovdje i vidimo veliku promjenu njegovoga srca. Kakav je naš Bog? Bog je strpljiv sa grijesima. Koliko god mi možemo reagirati i griješno i nismo strpljivi kad gledamo možda i tuđe grijeha, možda niti ne primjećujemo svoje, očito je da je Bog bio sa Manašeom jako strpljiv jer je htio ga dovesti spasenju. Htio je da ga stvarno spozna u punini. U drugoj Petrovoj poslanici u trećem poglavlju od 8. do 9. retka kaže ovako: ali ono jedno, ljubljeni, ne zaboravljajte. Jedan je dan kod Gospodina kao tisuću godina i tisuću godina kao jedan dan. I kaže, ne kasni Gospodin s obećanjem kako ga nekim sporim smatraju. Jer su mnogi misli, ko zna kad će Isus doći, ne? Možda jednostavno je odustao, ne? Ali ovdje nam kaže jako, jasno, Bog je što? Strpljiv prema nama, ne želeći da tko propadne, nego da svi prispiju pokajanju. Cilj danas, gledajući i na tebe, a i na sve ljude oko nas, kojima se nama danas možda ljudi ne sviđaju, možda ljudi jednostavno nismo strpljivi s njima, ili damo reći za njega više nema nade. Do zadnjeg časa njegovog života još uvijek postoji trenutak, jer je Bog strpljiv, kao što vidimo i ovdje kod Manaša, i tako sa svima, jer je cilj prvenstveno da čuju evanđelje radosne vijesti. Bog spašava po svojem načinu, na svoj način, na način koji nama nekada nije jasan. Samo zato što je On strpljiv u svojoj naravi. Imamo dosta drugih primjera ljudi koji bi možda trebali danas zaslužiti kaznu, ali Bog je strpljiv jer je milostiv i milosrdan. Samo ako pogledamo primjer Rahabe u Jošuji 2. poglavlju 10 do 11. retka. Žena koja je živjela u bludu, ne? Žena koja je spavala s drugim muškarcima. Ali trenutku kada su narod Izrael izašli iz Egipta, iz njezinih usta je došle upravo ove riječi. Jer čuli smo kako je Gospod zbog vas isušio vodu Crvenog mora kad ste izišli iz Egipta. I što ste učinili dvojici amorejskih kraljeva koji bijahu on kraj Jordana, Sihonu i Ogu? Kako ste ih zatrli? I kad smo to čuli, kaže, pretrnu nam srce. I nikog više zbog vas ne bijaše da okrepi duh. Jer, kaže, Gospod Bog vaš, On je Bog gore na nebu i dolje na zemlji. Bog vlada na svime onime što se događa. Ona je imala strah, svjesna je tko je Bog. To je ono što Bog radi danas i kroz velika djela i kroz propovjedanje evanđelja, i ono što želi od nas jeste da pokaže koliko je Bog strpljiv i da On čeka da ljudi stvarno se obrate, da budu ovisni o njemu. Bog je zaista strpljiv. Nešto što je zanimljivo jeste da izvorna riječ za strpljivost govori zapravo, i ovo je ono što sam jednom pronašao u jednom od komentara, to je da Bog zapravo kad govori o Božoj strpljivosti, da ta izvorna riječ znači da Bog ima dugačak nos. Ne znam kako bi to zvučalo, ali to je zanimljiv figurativni pokazatelj. Mi kao ljudi se znamo naljutiti, naš nos ili lice se namrgodi kad smo ljutine, to možemo iskusiti, to možemo vidjeti kada je neko stvarno ljut, po faci se to prepoznaje. Ne? Nije to da mu dođemo sa osmijehom i kaže, gle, sad sam tako ljut prema tebi. Ne? Ajde, probaj, još me više živcirati. Ne? Ali Bog nije takav. On ne reagira jednostavno. Hebrejski govornici
su vjerovali da kada se Bog naljuti, on ne reagira dok njegov nos ne izgori, sve od dolje prema licu njegovom. I budući da je Božji nos tako dugačak, uzima dugo vremena dok se on razljuti. Jednostavno možda zapali se neki plamen, ali to dugo, dugo traje. Zapravo kad će planuti i kad će doći Božji gnjev jeste na kraju samoga vremena Isusovoga dolaska. Ne? Ali sada u ovom vremenu teško je tek tako naljutiti Boga. U psalmu 86, 13 do 15 i puno drugih mjesta imaju slične retke gdje kaže: jer milosrđe je tvoje prema meni, kaže, veliko, i dušu si moju izbavio iz dubine Šeola. Kaže: Bože, oholice ustadoše na me, rulja nasilnika zatraži život moj, a tebe nisu imali pred sobom. No ti si što, Gospodine? Bog milosrdan i milostiv, spor na gnjev, a bogat milosrđem i istinom. Rugali su se, tebe nemaju pred sobom, oholice su, ali psalmist priznaje: ja znam, ti si milostiv i milosrdan prema njima. Jednostavno si ti spor na gnjev. Ali u drugom mjestu, kada je rekao Mojsiju i kada mu je htio Mojsije vidjeti Božju slavu u izlasku, to čitam u 33. poglavlju, tamo je rekao mu vrlo jasno: ali krivca ne ostavljam nekažnjenoga. Ne. Što znači da ne trebamo niti olako tek tako uzeti Božju strpljivost. Božja strpljivost znači da on često milostivo zadržava sud na duže vrijeme prema onima koji griješe. Bog ne izbaci svoj gnjev automatski na čovjeka. Ali vidimo kako je Bog strpljiv, ipak ne znači da neće ostaviti krivca nekažnjenoga. Primjer samo Ninive, gdje Jona nije htio ići tamo, a Bog je jednostavno bio strpljiv i milostiv, jer je htio da se taj sav narod obrati. I vidimo zapravo djelo na kraju da su mnogi se obratili. Ali kasnije, ono što je zanimljivo, što kaže Bog neću krivca ostaviti, jeste da prorok Mihej proriče sud konačni za njim. Za njima. Iako su se pokajali 100 godina prije kad je bio Jona. Postoje oni ljudi koji su ostali dalje, takvi jesu, ne? Koji jednostavno su odbacili tu Božju strpljivost ili Božju poruku evanđelja. Zato je poziv svima ne iskorištavati Boga, već doista vjerno i predano živjeti za njega. Zato je Bog strpljiv sa svima, jer poziva kroz svojega sina sve danas da se pokaju i dođu ka jedinom pravome spasitelju. Ali kakvi smo mi onda u svjetlu Božje strpljivosti i našem životu? Kad razmišljam i zašto je danas važna općenito tema strpljivost. Kao prvo, ne znam jeste li kada primijetili ili meditirali, razmišljali iz Galačanima 5 o plodovima duha. Kaže da je tamo pravednost, mir, radost i onda nakon toga dolazi jedna od plodovih duha, jeste baš točno strpljivost. Plodovi našeg života i duha koji radi kroz naše živote jeste da smo strpljivi. Strpljivi sa Bogom, strpljivi u obitelji, strpljivi sa svojom djecom, strpljivi na svom radnom mjestu, strpljivi kada izađemo van, strpljivi za volanom, možda nekad nismo strpljivi, taj semafor, pa onda ti ljudi koji ne znaju voziti, koji ti uzmu prednost ili ne znaju skrenuti. Strpljivi kad trebamo ići po dokumente, pa nekad doći na red, pa ideš u banku, pa budeš tamo tek 20, 30 i još ispred sebe imaš ljude, pa nikada te pozovu. Strpljivo mnogim okolnostima našeg života. Čak i ja sam po sebi znam da ponekad nisam dovoljno strpljiv sa svojim Elisevne, koji stalno zna ponavljati iste greškene. Jednostavno, već ne znam kako mu neke stvari objasniti. Rekao bi je, pa da, to je dijete, ali već dugo vremena neke stvari mu govorimo i stalno uvijek izgledaju iste. Jer da među našim odnosima
postoje jednostavno, kao što je pastor Marin spomenuo već, da imaju neki grijesi koji jednostavno kao da nam ne smetaju. Život ide dalje. Neki grijesi ima kod nekih braća i sestara, navike koje jednostavno bi rekli da možda je vrijeme da se promijeni, ali i mi nismo jednostavno više strpljivi da čekamo da će brat stvarno raditi na tome ili sestra. Jednostavno bez ploda strpljivosti u našem životu je, ja vjerujem, i ovo je vjerujem bitno za nas da razmišljamo, je zapravo i upitnik za naše spasenje i obraćenje. Zato kako reagiramo kada nas netko danas naljuti, ili isto tako kako se osjećamo ako nas neko možda povrijedi ili možda neko pretjeruje sa šalama. Koliko smo strpljivi ako se neko danas ne mijenja po našem načinu kako bi možda to htjeli. I vjerujem da svi mi imamo faze ili slabosti u tome, ali smo upravo pozvani jer vidimo kakav je Bog. Strpljiv prema grešnicima danas jer žele da upoznaju spasitelja Isusa, ali isto tako Bog je strpljiv prema meni i tebi u našem hodu s njim. Jer on vidi naše padove, vidi naše slabosti, on zapravo vidi naše borbe u životu. On vrlo dobro, i zato možemo povezati Božji karakter strpljivosti i jednako tako s Božjom sveznajućem. Da je Bog sveznajući, da je on sve prisutan, da on doslovno hoda s nama svakim danom u životu. I on doslovno vidi kada nešto sagriješiš ili ne činiš ispravno. Jednostavno, on je pravi otac prema nama, pun ljubavi i milosrdan i zapravo strpljiv. Kad mi uzmemo dijete za ruku, pa onda ide, mi smo polako strpljivi s njime dok on polako koračane. On tako hoda zajedno i s tobom danas. Želi zapravo da budemo zreli, da budemo vjerni Gospodinu, ali je, mogu reći, Bog svjestan i vidi u kojem jesi stanju. Ali kao sam i prije to znao reći, on ne želi da ostanemo u takvom stanju, već nas podiže i želi da rastemo u njemu. Zato je netko rekao, okrutni smo prema sebi ako pokušavamo živjeti u ovom svijetu ne znajući za Boga čiji je svijet i koji njime upravlja. On upravlja svime u cijelome svijetu i on želi i vodi nas kroz svaki dan. I razlog, naravno, upravo je upravo tome da on zna sve. On strpljivo radi i na tebi, zato i mi trebamo biti strpljivi prema drugima. Ljudi, netko je rekao, koji ispituju vaše strpljenje su zapravo blagoslov. Bez njih ne možete vježbati strpljenje. Vjerujem da to puno govori. Blagoslov je da imamo jedan drugoga, jer vježbamo pomoć jedan drugog kako biti strpljivi. Bog nam je dao crkvu zato da možemo utvrđeni u njemu rasti i prepoznavati svoje slabosti i na taj način više iskazati ljubav prema Bogu i prema bližnjima. Zato poziv za sve nas jeste upravo taj. Napravimo svoj dio ono što je u skladu Božje riječi. Budimo strpljivi s ljudima, ali prenosimo tu radosnu vijest. Jer ta radosna vijest upravo i govori o toj Božoj ljubavi i strpljivosti dok ne dođe Božji sud. Ali isto tako, učinimo ono što je u skladu Božje riječi sa braćama i sestrama. Ljubimo jedan drugoga i živimo u toj strpljivosti prema milosti koju nam je Bog dao. I budimo strpljivi u svemu zato. Neka nas Bog blagoslovi ovom riječu, ohrabri i da vidimo stvarno koliko je Bog dobar prema nama. Neka Bog blagoslovi svoju riječ. Amen. Pa možemo se još pomoliti. Evo Gospodine, hvala ti za tvoju riječ. Hvala ti da je ona toliko živopisna, duboka i doista predivna, da iznova uvijek nas podsjeti da smo stvarno pomilovani, da smo stvarno po tvojoj milosti spašeni, po vjeri i samo po Kristu. Hvala ti Gospodine što tvoja riječ nas poziva da ljubimo jedan drugoga i da budemo strpljivi. Koliko si ti samo strpljiv prema meni, prema svima nama, i da nas želiš učiti kao dobri otac. Hvala ti Isuse na
tvojoj žrtvi koje je prolivena ta krv za naše grijehe i da doista uvijek možemo okrenuti se prema tebi, gledati na križ, na tebe na savršeni primjer. Ja te molim da tvoja riječ nas i dalje i više izgrađuje, upotpuni u tebi. Zahvaljujem ti na svemu, u Isusovo imenu. Amen. Možemo ustati i pjevati Postoji kraj.
današnje jutarnje službe, naravno sa razmišljanjima o temi koja je bila danas. Okrećemo se prema našim kućnim, odnosno našim kućnim grupama i vjerujem da se vidimo i mi koji smo tu i oni koji danas nisu mogli biti sa nama. Vjerujem da će biti dobro, da će biti korisno i na duhovnu izgradnju za sve nas. Ako netko nema rođendan, nema, jel te? Ali ima kolač. Ali ima kolač, sve jedno. Onda neka vas Gospodin blagoslovi i naravno vidimo se iduće nedjelje, bude li njegova volja, ovdje u 10 sati ponovno.